Upravo se u dane kada će se održavati ova izvanredna sjednica puni 3 godine od ovog 10. saziva Hrvatskog sabora. U te 3 godine svjedočili smo jednoj nevjerojatnoj uzurpaciji vlasti i ovlasti od strane HDZ-a koji je doslovno gazio sve pred sobom. U te 3 godine nije bilo parlamentarnog dijaloga jer je HDZ odbijao sve oporbene inicijative i prijedloge. I vidimo kud je to sve nas kao zajednicu, kao društvo dovelo. HDZ se osilio, postao je bahat i doslovno je prešao preko one granice koju svaki naš građanin i državljanin može tolerirati. Ova izvanredna sjednica trebala bi biti doslovno možda zadnji pokušaj da se Hrvatska vrati u institucionalne okvire i da počne funkcionirati onako kako to Ustav i nalaže. Očekujem da će svi oporbeni zastupnici biti na razini zadatka, da će biti prisutni tijekom svog vremena raspravljanja i da će kroz svoje argumente otvoriti javnosti oči i shvatiti da je vrijeme da svi zajedno, i opozicija, ali i javnost općenito, počne vršiti pritisak na ovu vlast da što prije odstupi pa da se što prije po mogućnosti raspišu parlamentarni izbori. Evo, ima pitanja? Ne očekujem predsjednika da bude nazočan kao predlagatelj. Treba na neki način uvažiti i kontekst i samu dinamiku rasprave. Ona bi trajala 12 sati. Zoran Milanović se nije ni u vrijeme kada je bio u nekim drugim ulogama pokazao kao revan u saborskim klupama. No ovog trena to nije baš niti nužno. Mislim da bi bilo i dobro da on zapravo pozornicu prepusti zastupnicima i Hrvatskom saboru kao parlamentu. Na neki način inicijativa za održavanje izvanredne sjednice je došla iz opozicijskih redova, pa na neki način je i korektno da on sad kao predsjednik države kaže: evo, draga opozicijo, htjeli ste pozornost, sad ju imate, pa pokažite što ste mislili da imate za reći. Pa reći ću samo da mi je drago da je na kraju shvatio da i ovaj štrajk u pravosuđu i blokada pravosuđa koja traje sad već skoro 2 mjeseca je također jedna situacija koju Hrvatska do sada nije imala. Ako je ikada postojao doista čvrst i opravdan razlog da predsjednik države postupi u skladu sa svojim ovlastima, a ja ću reći to nisu samo ovlasti, u ovoj situaciji je to bila njegova obaveza, evo, onda je to upravo ovaj slučaj i tu predsjedniku države želim i čestitati i zahvaliti mu se što je bio na razini onoga što se od njega kao predsjednika države i očekuje.